Kolodvor Ljubljana-Zalog nalazi se na glavnoj dvokolosječnoj pruzi Dobova-Ljubljana na nadmorskoj visini od 275 metara. Kolodvor Ljubljana-Zalog je ranžirni kolodvor otvoren za prijem, otpremu, križanja i preticanja te za sastavljanje i rastavljanje vlakova. Ranžirni dio kolodvora podijeljen je na sljedeća područja: prijemnu skupinu, smjernu, otpremnu, kolodvorsku, garažnu, lokalnu grupu, na glavne prolazne kolosijeke te na ostale kolosijeke i kolosječne veze. Na području između prijemne i smjerne grupe je glavna spuštalica, odnosno po hrvatski grbina, sa kolosječnim kočnicama i ostalim uređajima tipa Alstrom. U kolodvorskoj grupi je nemehanizirana kolodvorska spuštalica. U režimu obostranog prometa na dijelu glavne dvokolosječne pruge Ljubljana-Zalog-Ljubljana su dvije jednokolosječne paralelne pruge. Lijevi kolosijek je pruga 1, a desni kolosijek je pruga 2. Zgrade centralnih postavnica nalaze se na sljedećem području. Otpremna je između kolosijeka 70 i L1B. U njoj se nalaze radna mjesta vanjskog prometnika vlakova, unutarnjeg prometnika vlakova i prometnika postavničara. Zgrada prijemne postavnice je između garažne i smjerne grupe kolosijeka. U njoj se nalaze radna mjesta prometnika vlakova, postavnica prijemna, transportni dispečer, odnosno u našem primjeru to je centralni prometnik vlakova, te rukovaoc manevre i prometnik operativni pomoćnik. Od radnih mjesta koja su nama važna, u kolodvoru radi jedan šef kolodvora koji ima pod nadzorom i kolodvor Ljubljana-Moste, 5 prometnika operativnih pomoćnika koji nedjeljom rade kao prometnici vlakova, zatim 21 prometnik vlakova, 42 vlakovođe, 42 rukovatelja manevre i postavničara na spuštalici i 125 manevrista. Manevarski rad organiziran je sa 4 manevarska sastava i 4 manevarske lokomotive, 2 pri svakoj postavnici. Kolodvor je osiguran uređajem sistema SL-TI 30 Iskra Lorenz koji je podijeljen na dva dijela, na onaj u otpremnoj i na onaj u prijemnoj postavnici. U navedeni SS uređaj uključeni su APB, međustanična ovisnost, svi glavni signali, manevarski signali, glavni kolosječni signali te sve skretnice na području kojim se rukuje daljinski s komandnog stola. Od drugih kolodvorskih uređaja vrijedno je spomenuti glavnu spuštalicu te kolodvorsku spuštalicu. Na kolosijeku broj 73 nalazi se glavna automatska spuštalica. Kolodvorska spuštalica je nemehanizirana spuštalica te se nalazi na sporednom kolosijeku broj 70 između lokalne i kolodvorske skupine kolosijeka. Preko nje se sastavljaju radni vlakovi te lokalni teret. Kod manevriranja preko spuštalice zanimljivo je napomenuti da se upotrebljava kompjuterska ranžirna lista, te da se kompjuterski može vidjeti i zauzetost, odnosno slobodnost kolosijeka. Broj manevrista na papučanju koji brane određeno papučarsko polje je također pravilno raspoređen. Da li je rezultat svega da su u protekloj godini imali samo jedan izvanredni događaj na spuštalici za razliku od Zagreb RK i našeg krparenja od posla.
Kolege u Zalogu upozorili su nas da zbog prekida rada nedjeljom od 6:40 do 18:40 događa se da ne mogu primiti sve vlakove u prijemnu skupinu te da daju zabrane drugim kolodvorima. Postavlja se pitanje opravdanosti prekida. Da li teretni prijevoz ima veći trošak zbog zadržavanja vagona i vlakova, a time i tereta, ili je veći trošak dodatak nedjeljom koji se isplaćuje radnicima? Zanimljivo je da i glavnu spuštalicu i kolodvorsku spuštalicu poslužuje radnik prijevoznika, u ovom slučaju rukovatelj manevre, operator postavničar. Na glavnoj spuštalici rukovodci manevre postavničari u noćnoj smjeni se zbog opterećenosti posla mijenjaju svaka 3 sata. Znači 3 sata radi i 3 sata se odmara. Branjeno područje manevrista na papučanju prostire se na kolosijecima određenog papučarskog polja od međika kolosijeka ispod spuštalice do približno 150 metara od kućice u kojoj se mogu odmoriti. Komercijalni pregled vlaka u odlasku rade 2 vlakovođe u dnevnoj smjeni, 4 vlakovođe u noćnoj smjeni, te 2 popisna vlakovođe u dnevnoj i noćnoj smjeni. Osim njih, rade još i 2 vlakovođe pri otpremi vlakova, 1 manevrist pratioc u dnevnoj smjeni i 2 pratioca u noćnoj smjeni. U dnevnoj smjeni u vremenu od 15 do 18 sati 4. manevarski sastav i pratilac lokomotiva upotrebljava se za potiskivanje vlakova preko glavne spuštalice. Transportni dispečer ili kod nas centralni prometnik vlakova može po potrebi odrediti drugačiji raspored rada. U vrijeme prekida rada nedjeljom od 6:40 do 18:40 stalnih manevarskih lokomotiva nema. Dežurna je samo kružna lokomotiva koja se nalazi u kolodvoru Ljubljana. Primijetili smo da isti prekid imaju i u susjednim državama, odnosno u ranžirnim kolodvorima u Austriji i u Italiji. Ovu priču pripremili smo zbog najava iz našeg okruženja, zbog prijedloga promjene organizacije rada u kolodvoru Zagreb ranžirni. Cilj nas u sindikatu prometnika je da i ovakvom prezentacijom potaknemo HŽ Infru da se sagledaju štete koje su posljedica zadržavanja vagona, naročito štete zbog otuđenja tereta. Ima li smisla da mi štedimo na svojim radnicima, a istovremeno broj radnika čuvara u jednoj smjeni je veći od broja manevrista? Sve bi bilo dobro da to ne plaćamo mi, HŽ Infra. Pitanje cijene prekida treba sagledati kroz sve značajne efekte, i dobre, ali i loše. Davno je bilo kad je nestao